U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Kao što svi znamo, svi mi imamo određeni broj dana koje ćemo proživjeti na ovom svijetu. Neko ima manje, neko više, ali svi smo mi putnici i putujemo ka vječnom svijetu, ahiretu. Kada napustimo ovaj svijet, otići ćemo sa njega ostavivši sve što smo stekli, ali ćemo sa sobom ponijeti samo naša djela koja smo činili, da položimo račun pred Allahom na sudnjem danu za ta djela. Došli smo na ovaj svijet sa ciljem. Taj cilj je da spoznamo našeg stvoritelja, Allaha dželešanu, a zatim da mu robujemo, da se trudimo da zaradimo njegovo zadovoljstvo i nagradu, vječni i prelijepi džennet, i da se spasimo od njegove kazne, vječnog i užasnog džehennema. Ta dva prebivališta su vječna i ne prolaze, dok je dunjaluk kratkotrajan i prolazan. Dunjaluk naspram ahireta je kao kada bi neko umočio prst u more i ono što ostane od vode na prstu je dunjaluk, a ostalo je ahiret. Zato su nam dati ovi dani kao prilika da zaradimo Allahovu nagradu i izbjegnemo Allahovu kaznu.